Evo jedan jako, jako zanimljiv projekt. Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto teme. Idemo ulagati, idemo nešto kupiti. Što ćemo kupiti? Rekao sam prije par dana da ću investirati najviše u Bitcoin u vremenu koje je ispred, da ću dosta toga staviti i u Validus. Međutim, ovaj projekt ću kupiti opet. Prodavao sam ga prije ohoho vremena. Na ovom projektu su mnogi od vas zaradili novce i sad ću u ovom kratkom videu ću reći zašto mislim, moje osobno mišljenje, nije financijski savjet, nije kripto savjet, naravno kao i ništa na ovom kanalu, vi morate uvijek za sebe donijeti vaše odluke, utemeljene na osnovu vaših vlastitih promišljanja, razmišljanja, istraživanja. Ja ću reći zašto ja mislim da bi od ovog moglo nešto biti, zašto mislim da ću u razdoblju koje je ispred mene ovdje na investiciju s kojom idem uzeti bez ikakvih problema, vjerojatno puta dva, možda čak i puta tri dugoročno, ako se neke stvari dobro poslože, možda i više. Ovaj projekt je već i pokazao da može više, da može jače i tako dalje. Zašto mislim da su neke stvari tu okrenule, zašto je cijena išla dolje i zašto je ovo možda po meni jako dobar trenutak. Idemo odmah u video, samo ću vam reći, ako ste možda novi na kanalu ili u kripto svijetu, a još ne pratite ovaj kanal, imate dolje gumbić, subscribe, ne košta vas ništa, nakon što ste se pretplatili, kliknite zvonce i tako ćete uvijek dobiti na vaš mobitel info kad izađe novi video. Isto tako, jedan jedini like tu dolje, puno ćete pomoći u razvoju kanala, mnoge to ubija, mnoge to davi, mnogi polude, neki izađu iz videa kad ja to kažem, ali ljudi, dajte jedan like. Hvala vam. Hvala vam najljepša. Gdje smo stali? Što imamo? Ovako. Zašto Meta Hero? Zašto ovaj projekt? To je nešto što zanima mnoge i to je sad u ovom kratkom videu. Samo ću vam reći za vas možda koji niste upoznati što oni razvijaju, koja je ta tehnologija, koja je to budućnost što nam dolazi i zašto je po meni ovaj projekt osuđen da uspije. S tim ćemo se baviti u ovom videu. Cijena mu je sad trenutno prava bagatela. Prije par minuta sam kupio nešto i mislim da će ovo biti vrhunska, vrhunska priča. Za vas koji ne znate, ova ekipa, čovjeka koji stoji za ove priče, zovu poljski Elon Musk. Znači, uložili su strašno velike novce u tehnologiju. Znači, ovo nije neki Shiba Inu baby, ovaj onaj projekt. Ova ekipa radi tehnologiju za Metaverse. Ova ekipa radi poseban uređaj koji će biti instaliran u svim shopping centrima po svijetu, gdje god dođete, u bilo koji veliki grad, u budućnosti ovakve stvari bit će neizbježne. Znači, radi se o uređaju koji je omeđen sa kamerama, sa cijelom jednom tehnologijom i vi kad uđete u taj uređaj, odradite sve pokrete, pomaknete ruke, noge, glavu, vrat, sve živo, oni sve to, sve te znači podatke uzmu i kreiraju vas, kreiraju vašeg lika za Metaverse, za igrice, za budućnost i to je ono što je ključno, taj customer experience, znači to kad neko igra igrice, to kad je neko u Metaversu i kad želi svog lika imati unutra, on želi da taj lik bude identičan njemu, a ova ekipa je našla rješenje za taj problem i jednostavno razvijaju se strašno. To što cijena ovog tokena nije pratila njihov razvoj, puno je tu parametara, puno se toga izdogađalo ovih 7-8 mjeseci. Međutim, ovaj projekt, ovaj stroj, ova sama ideja, ovo što oni razvijaju, po mom mišljenju je osuđeno da uspije. I zato ću samo kratko ću baciti oko na Bitcoin i na ovaj ovdje trenutak, znači kad je cijena ovom projektu krenula padat, a ove ovdje Bitcoin, znači točno ovdje kad je sa 54-55 cijena naglo pala na 49, kad je probijena psihološka granica u 12. mjesecu Bitcoina, kad je Bitcoin pao ispod 50.000 nakon onog all time high rezultata od 67.000 i nešto, znači imamo pad od 17.000 dolara, dolje panika, jednostavno u ovom tu trenutku mnogi projekti su krenuli naravno prema dolje i onda opet dugo mjeseci neke stabilizacije gore dolje, ništa strašno i onda opet ovdje imamo ovaj pad nagli Bitcoina, dogodilo se to sa Lunom što se dogodilo i onda imamo situaciju, znači da ovdje Meta Hero jednostavno sa svog all time high rezultata, znači on je došao na 25 centi, pazite, na 0,25, on je danas ovdje na 0,015, znači diskontna cijena.
Ja sam ovdje nekako sad ovo gledao, razmišljao, promišljao i ja kažem, čovječe, ova ovdje cijena koja je, nije on uvijek ni bio najviše kriv. Znači, mi pričamo ovdje 3.12. kad je bio na svom vrhuncu, znači ovdje mi pričamo kad je on bio na svom all time high rezultatu, dogodio se pad Bitcoina ispod 50.000 i Bitcoin je povukao skoro svih dolje, povukao i njega dolje. Mnogi od nas koji smo ulagali ovdje puno ranije, ovdje smo hvatali profita, ovdje smo prodavali naravno, tako da smo i mi skoro svi izlazili, kogod je mogao hvatao je profit, pogotovo mnogi koji hvataju X2 da se izvuku. Tako da svaka čast svima, svi su uzeli nešto, međutim, sada po meni, Vrhunska prilika koju ja osobno ne želim propustiti na ovoj ovdje cijeni na 0.015. Ono što je jako važno kad vi gledate ovaj projekt, kad pogledate malo dolje, kad kliknete ovdje na market, na coin market capu, kao što vidite, njega nema na najvećim svjetskim mjenjačnicama, njega nema na najvećima i ovo je vrhunska stvar za ovaj projekt, znači još nije izložen velikom broju ljudi, još nije izložen milionima korisnika kriptomjenjačnica. Mnogi su ovo kupovali samo preko PancakeSwap-a i sad se otvorila jedna mogućnost. Nisam toliko nišao, zatim večeras sam kad sam vidio da ga ima Kryptomat, da je na mjenjačnici Kryptomat, ja kažem idem vidjeti da li je možda dobar buy opportunity i uskočio sam na vlak. Kao što vidite ovdje 51.498 komada sam uzeo, $786, znači ja sam kupio za 800, znači ovo je nešto sitno je sad ispod. Uglavnom, ušao sam sa $800 na Kryptomat mjenjačnici, evo, tako da to možete slobodno tu vidjeti. I ono što je meni ovdje interesantno, on znači sa ove ovdje cijene koja je sadašnja, samo da ode gore nešto sitno, znači to je već znači hvatanje X2 bez ikakvih problema, a vjerujem da ovaj projekt ne može izbjeći nitko. Nitko ga ne može izbjeći, nije neki mim, nije neki pas, nije neka mačka, nije neki majmun, nisu neke klince od 16, 17, 18 godina se malo se zaigrali i sada oni idu u nešto, pa okolo skemaju ljude. Iz ovog projekta stoje ozbiljni ljudi, znači ozbiljni investitori, znači ljudi koji raspolažu sa milionima dolara budžeta, ljudi koji su odlučili napraviti stvar za budućnost, znači ne stvar od danas za sutra, nego stvar za budućnost. I kad sam prvi put ovaj projekt predstavljao i drugi put, kad god sam govorio o ovom projektu, pričao sam kao nečemu što je dugoročno, nešto što ćemo mi možda tek hvatat konce, ali nešto što naša djeca nema šanse da izbjegnu. Još jedna stvar, ne zato jer je to Kryptomat, nego ako ga već želite kupiti, ako želite nešto sitno investirati, Kryptomat će vam dati 20 eura bonusa na vašu kupovinu, bilo kakvu vrijednosti 100 eura ili više. Tako da, ako vas zanima slučajno MetaHero, onda imate dolje link u opisu ovog videa, link za bonus 20 eura. I ovaj, to je bila moja prva kupovina nakon ove velike krize, bit će ih još, analiziram svašta nešto i vidimo se u sljedećem videu.